Prošli puta smo našli napon kondenzatoru u ovisnosti o polju među pločama kondenzatora. I vidimo kada udaljavamo ploče kondenzatora da se napon mijenja, dok ako probamo prenijeti naboje, vidjet ćemo da će naravno naboj ostati jednaki, što znači da s obzirom na onaj prethodni izraz gdje je napon bio dan kao umnožak polja međusobne udaljenosti ploča, ovdje imamo mogućnost većeg rada pod djelovanjem sile na naboj među njima. To je ono što nam treba za korištenje električne struje, dakle gibanje naboja, i dobar dio ovih naših predavanja iz elektrike će se svoditi na to kako da dobijemo, istražimo i iskoristimo naboje u gibanju. Počet ćemo sa povijesno jednim od prvih izvora naboja u gibanju, dakle struja. To je olovni akumulator. I vidite da početno, kad je akumulator nabijen, je anoda olovo, a katoda olovni dioksid. Elektroni izlaze iz anode i ulaze u katodu. Dakle, fizikalni smjer struje je od anode prema katodi, tehnički smjer struje je povijesno suprotan od katode prema anodi preko otpora. Sada, zbog elektrolita, to je sumporne kiseline, se polako i katoda i anoda kemijski transformiraju u olovni sulfat. Na kraju mi trebamo ponovno vanjskim izvorom nabiti naš akumulator da bi ga mogli ponovno koristiti. Ovdje je kemijski princip toga dan. Vidite da primanja elektrona znači manjak elektrona, dakle ulazak elektrona u sistem, dok ovdje oslobađanje elektrona znači višak elektrona, dakle korištenje elektrona u gibanju. Sad ćemo malo detaljnije promotriti što to znači gibanje elektrona i kako definiramo struju. Dakle, struja je po definiciji brzina promjene naboja u vremenu. Naboje možemo promatrati u vodiču, gdje će onda biti dani slobodnim elektronima, dakle, premještat će se s jednog atoma na drugi, ali isto tako naboji u gibanju u slobodnom prostoru također tvore struju. Jedan primjer su elektroni ovdje, koje vidite, koji putuju kroz prostor. Oni također tvore struju i to je, na primjer, prisutno u svim katodnim cijevima i u starijim tipovima televizora. Ova definicija se nepromijenjeno onda primjenjuje i na jedan i na drugi slučaj. Sad imamo vektorsku strujnu gustoću, definiranu kao omjer između struje i površine presjeka bilo vodiča, bilo prostora kroz koji se naboji gibaju. I vidimo da na kraju, kada podijelimo S sa S, ostajemo sa L kroz T, što znači neka prosječna brzina naboja u gibanju. S druge strane ćemo uspostaviti odnos između prosječne brzine naboja i polja koji uvjetuje pomicanje naboja djelujući silom na njega kad je prisutna razlika potencijala među krajevima, to jest napon među krajevima. Vi vidite da je onda sila koja djeluje i pomiče naboje s jedne strane dana kao umnožak naboja i polja, a s druge strane preko umnoška naboja i gradijenta potencijala. Iz toga odmah proizlazi da će prosječna brzina naboja biti proporcionalna polju i tu konstantu proporcionalnosti onda označavamo sa mi i zovemo mobilnošću. Ona se pojavljuje onda ovdje i umnožak između gustoće naboja i mobilnosti nazivamo bodljivošću kao pojam koji je suprotan otporu unutar vodiča. Sad se pitamo zašto prosječna brzina ovisi samo o polju. Zato jer se nasumične količine gibanja koje mogu biti prisutne unutar vodiča za svaki pojedini elektron međusobno dokidaju. Naime, to možemo zamisliti kao elektronski plin u kojem se elektroni mogu gibati slobodno u svim smjerovima, ali budući da istovremeno na njih djeluje polje, onda će dominantan utjecaj na njih poticati od tog polja, dok će se
količine gibanja koje odgovaraju nasumičnom međusobnom gibanju međusobno poništiti. Zaključak je da je brzina naboja u vodiču proporcionalna samo sa poljem koje uzrokuje takvo gibanje. No, s druge strane, i opozicija unutar materijala vodiča ili poluvodiča također je polje koje možemo shvatiti kao jedan fluid u kojem je sila trenja, dakle otpor gibanju, dan Stokesovim zakonom. Vidjeli smo da je i tamo sila trenja proporcionalna brzini. Ovdje sada vidimo da je polje, dakle sila, proporcionalna brzini i to ne samo ona zbog koje će se naboji gibati u vodiču, nego i ona zbog koje će naboji imati relativno malu prosječnu brzinu i dakle predstavljati otpor tome gibanju. Otpor se uglavnom svodi na oscilacije kristalne rešetke i on će rasti sa temperaturom, bodljivost će padati sa temperaturom i nas sad zanima koliki je taj utjecaj, dakle kolika je prosječna brzina naboja unutar vodiča, jer kad promatramo na primjer snop elektrona, nama je jasno da mi elektrone možemo proizvoljno ubrzati. Znate, ciklotroni, možemo ih ubrzati vrlo blizu brzine koja je samo neznatno manja od brzine svjetlosti. I sad nas zanima kakva je brzina naboja unutar vodiča za razliku od tog slučaja, s obzirom na to da vi svi znate da se impuls kroz vodič prenosi praktički brzinom svjetlosti. Dakle, kad vas neko nazove iz Australije i vi dignete slušalicu, onda možete u realnom vremenu razgovarati. Dakle, prijenos impulsa je praktički jednak brzini svjetlosti. Da bismo našli kolika je međutim brzina gibanja samih elektrona, koji će se pokrenuti istovremeno i ovdje u Australiji, zbog razlike potencijala, odnosno napona među krajevima vaše telefonske veze, mi ćemo promatrati model u kojem jednom atomu odgovara jedan slobodni elektron. Taj model je, na primjer, u bakru prikladan, gdje imamo jedan slobodni elektron. Gustoća koja neće biti gustoća naboja kao ovdje, dakle ovo je različita, ovo je gustoća materijala, bakra je 8900 kg po metru kubnom. Molnu masu dobivamo iz broja protona u bakru koji je uvijek 29 i konkretnog izotopa. Dakle, ovdje imamo recimo 34,6 neutrona u prosjeku u nekakvoj takvoj leguri bakra koju koristimo kao vodič ili bakra samog. Dakle, molna masa će biti 63,6, to je broj ove dvije veličine. Broj molova je omjer između gustoće i molne mase. Broj atoma, dakle, dobivamo kao 8,43 puta 10 na 28. Prema tome, iz ove formule onda ćemo dobiti prosječnu brzinu koja, vidite, se svodi na jakost struje kroz n puta presjek puta naboja elektrona. I ako uzmemo relativno debeli vodič od 1 cm kvadratnog presjek i vrlo jaku struju od 10 ampera, vidjet ćemo da je prosječna brzina naboja u vodiču 7,4 puta 10 na minus 6, dakle oko 10 na minus 5 metara u sekundi, dok se ja ovdje pred vama šećem brzinom od 1 metra u sekundi, dakle 10.000 puta je elektron u vodiču sporiji. Spomenuli smo da je vodljivost obrnuto proporcionalna otporu i ovdje to i formalno uvodimo. Dakle, za uniformni vodič i razliku potencijala koji odgovara naponu U, mi možemo napisati U pomoću struje i ova konstanta L kroz sigma S, koja će ovisiti o konkretnom materijalu, dakle presjeku, njegovoj duljini i vodljivosti, se onda naziva otporom. Općenito, još ovdje imamo definiciju struje pomoću strujne gustoće. I otpor raste sa povećanjem temperatura za slučaj vodiča. Vidite, ovdje je navedena vodljivost sa strane, dakle vodljivost pada, a otpor raste. Dok je sa poluvodičima suprotno zbog načina vođenja naboja kroz njih pomoću eksitiranog pojasa. Mi ćemo sad još odgovoriti na pitanje koliki je iznos naboja elektrona i kako to možemo mjeriti. Odgovor je Millikanov pokus, Millikanov eksperiment, u kojem su svi ovi pojmovi koje smo do sada spomenuli iskorišteni.
da bi se dobio iznos naboja elektrona. Millikan je puštao ionizirane kapljice ulja kroz otvor kondenzatora koji je bio priključen na vanjski napon, tako da je mogao kontrolirati silu kojom je polje ploča kondenzatora djelovalo na kapljice ulja. Podešavanjem napona on je držao ravnoteži sasvim određenu kapljicu koju je promatrao mikroskopom. Dakle, fokusirao mikroskop na neku kapljicu. Mijenjanjem napona odredio je ravnotežnu silu, uspostavio je ravnotežnu silu, električnu silu, FL, koja se može izraziti kao umnožak između naboja i napona kroz D. I sad vi vidite, za takvu ravnotežnu situaciju mi de facto imamo ravnotežu između uzgona električne sile i težine kapljice. Električna sila se prema tome može direktno izraziti s jedne strane pomoću napona na pločama kondenzatora, vanjski napon, i razlike između težine i uzgona. U jednom i u drugom slučaju ovdje ćemo imati kao varijablu radijus kapljice, gustoću zrake, gustoću ulja u težini, odnosno uzgonu, znamo i dobijemo ovakav izraz. Nakon toga je Millikan isključio vanjsko polje, kapljica je počela padati i budući da je trenje zraka oko nje vrlo brzo uspostavljalo konstantnu brzinu padanja, Millikan je mogao odrediti tu brzinu praćenjem svoje odabrane kapljice na njenom putu slobodnog pada. Koristeći dakle taj izraz, on je dobio odnos između radijusa kapljice i brzine i mogućnost da kombinacijom jednog i drugog odredi naboj svake pojedine kapljice. Zapisujući iznose, on je utvrdio da je svaki tako dobiven naboj cjelobrojni višekratnik jednog naboja koji je naravno naboj elektrona. Na taj način je sa vrlo dobrom preciznošću od 1,6 puta 10 na minus 19, vidite, danas je ovo najpreciznija poznata vrijednost, naboj elektrona. Sad, esencijalno, da bismo mi mogli koristiti elektrone u našim uređajima, mi ih moramo staviti u gibanje. I tu onda dobivamo jednu bitno drugačiju sliku i opis nego što smo imali za međusobno negibajuće naboje u elektrostatici koju smo radili prošli put. Mi ćemo koristiti specijalnu teoriju relativnosti da bismo vidjeli što se događa s nabojima u gibanju, a ona nam je potrebna zbog toga što samo promatrajući naboje u elektrostatičkom opisu mi de facto ne bismo trebali dobiti međusobnu interakciju između naboja u gibanju u vodiču. Jer kad promatrate bilo koji vodič, onda elektroni koji putuju u vodiču su po predznaku jednaki atomima koje oni koriste kao nosioce svog puta. Dakle, ako atome sve označimo kao sumu pozitivnog naboja u smislu onog dijela svih atoma bez slobodnih elektrona, a elektrone kao nosioce negativnog naboja, onda vidimo da u svakom trenutku, bez obzira što se elektroni gibaju u vodiču, je ukupni statički naboj u vodiču i izvan vodiča nula. No, mi znamo da postoji međudjelovanje naboja koji se gibaju u vodičima i prema tome mora da postoji u različitim referentnim sustavima neka sila koja nije očita u elektrostatici i u razmatranju mirujućih naboja samo u jednom vodiču. U laboratorijskom sustavu, kada promatramo vodič, ćemo imati da je ukupna linijska gustoća naboja nula. Mi promatramo specijalan slučaj koji je simetričan s obzirom na gibanje naboja u vodiču i to tako da laboratorijski sustav definiramo kao sustav u kojem će negativni naboji putovati na lijevo, a pozitivni naboji na desno i to jednakim brzinama V0.
To je, si možete zamisliti kao da se gibate sa polovičnom brzinom elektrona pokraj vodiča, što s obzirom na onu brzinu koju smo izračunali nije ni malo teško. I sad se mi pitamo kako taj vodič, odnosno kako naboji u tom vodiču djeluju na neki naboj koji se nalazi izvan vodiča. Da bismo to utvrdili, mi ćemo formirati još jedan drugi sustav, a to je sustav čestice koja je nosilac tog naboja izvan vodiča koji se giba u jednakom smjeru kao i pozitivni naboj u vodiču, paralelno s vodičem. Sada možemo definirati gustoću naboja lambda crtano minus i lambda crtano plus u sustavu te čestice za utvrđivanje linijske gustoće naboja koji za tu česticu ima vodič. Vidjeli smo prvo da u laboratorijskom sustavu je linijska gustoća naboja nula, to vidimo tako što uzimamo u obzir zakon o očuvanju naboja. Dakle, umnožak između linijske gustoće naboja i duljine dijela vodiča koji promatramo mora biti jednak u laboratorijskom sustavu kao i u sustavu mirovanja pozitivnih i negativnih naboja, no s druge strane će se duljine kontrahirati u jednom s obzirom na drugi sustav, tako da ćemo dobiti da je odnos između linijske gustoće naboja u ta dva sustava, dakle dvocrtano i laboratorijskom, dana ovim izrazom. I kad zbrojimo taj izraz za pozitivnu i negativnu linijsku gustoću naboja, onda vidimo da to mora biti jednako nuli u našem sustavu, jer je u sustavu mirovanja ova dva sistema linijska gustoća naboja nužno jednaka jedna drugoj, različita po predznaku. Dakle, mi ćemo u daljnjem označavati to sa jednostavno lambda i lambda minus. I sad ćemo preći na odgovor na naše pitanje. Dakle, kolika je linijska gustoća u sustavu koji se giba, to jest kako promatrač koji se giba određuje linijsku gustoću naboja vodiča i kad koristimo standardne transformacije za brzinu u ta dva sustava koje smo radili u okviru teorije relativnosti i kad još koristimo sa prethodnog slajda kontrakciju, dobit ćemo ovakva dva izraza za lambda plus i lambda minus. Sada kada ovdje umjesto v plus i v minus uvrstimo ove gornje izraze, dobit ćemo konačno da je ukupna gustoća naboja linijska kako je percipira promatrač izvan vodiča dana ovim izrazom, što znači da će na naboj koji je vezan uz taj sistem postojati ovakva sila u okomitom smjeru, zato jer će postojati polje linijske gustoće naboja koje je ovdje zaslužno za djelovanje na vanjski naboj Q i mi vidimo da je to polje koje se u statici ne bi pojavilo, nego koje postoji samo zbog relativnog gibanja naboja i koje onda možemo transformirati po formuli koju smo dobili na prethodnom slajdu. Sad se pitamo koliko je to polje u laboratorijskom sustavu. Za to ćemo se prisjetiti formula za transformacije sile u smjeru gibanja i okomito na smjeru gibanja. I u smjeru gibanja se ništa neće promijeniti, okomito na smjeru gibanja postoji neka promjena. Dakle, mi smo dobili djelovanja između naboja i vodiča, no svo to razmatranje smo mogli reverzirati i promatrati naboj koji se giba pored vodiča kao naboj u gibanju u nekom prostornom vodiču i on bi djelovao na naboje u vodiču na jednak način na koji naboj u vodiču djeluju na njega. Zbog toga jer mi uvijek možemo prikazati u nekom prostornom kanalu naboje koji putuju tim kanalom kao naboje u gibanju koji tvore neku struju. Ovo razmatranje možemo generalizirati na međudjelovanje naboja u gibanju bez obzira na vrstu takvog gibanja, na vrstu naboja, da li su oni u vodiču ili su u prostoru, i dobiti simetričan opis koji se onda svodi na to da silu među vodičima možemo prikazati kao umnožak među jakostima struja u oba vodiča, pri čemu je sila još obrnuto proporcionalna međusobnoj udaljenosti ta dva vodiča. I sad vi vidite da ćemo mi imati neki smjer djelovanja te sile koji trebamo
relativističkim razmatranjima odrediti i to ćemo učiniti na sljedeći način. Naime, kad promatrate vodiče od standardnog materijala, na primjer bakra, onda statički, dakle što se tiče međusobnog statičkog odbijanja naboja ili bilo kakvog međudjelovanja naboja, ne bi trebala postati nikakva sila među njima. Ako međutim promatramo, na primjer, dvije struje koje se sastoje isključivo od elektrona koji paralelno putuju, onda je pitanje kakva je ova sila s obzirom na elektrostatičku silu koja će očito postojati među tim elektronima, zbog toga će elektroni međusobno djelovati Coulombovom silom jedno na druge. Dakle, budući da su isto imeni, oni će se međusobno odbijati. Sad je pitanje hoće li ovakva sila doprinositi tom odbijanju ili će smanjivati takvo odbijanje. I to ćemo vidjeti uspoređivanjem odabranih naboja sa nabojima u paralelnom vodiču. Ako promatramo sve naboje u sustavu u kojem pozitivni naboji u obadva vodiča miruju, onda se suprotni smjer struja, na primjer, svodi na to da će uvijek imati negativni naboj, jednak broj negativnih naboja u drugom vodiču. Dakle, ukupna sila između njih i pozitivnih naboja i njih i negativnih naboja će biti jednaka, nećemo imati nikakvu silu i nećemo imati nikakvo privlačenje ni odbijanje. Ako međutim promatramo elektrone koji miruju u jednom od ta dva vodiča, onda će promatrač vezan uz te elektrone percipirati elektrone u drugom vodiču koji putuju u suprotnom smjeru kao gušće. Dakle, na njih će odbojna sila biti veća nego privlačna sila, zbog toga jer na svaki od ovih negativnih naboja djeluje jača odbojna sila elektrona u drugom vodiču kojeg promatrač sa njih vidi kao gušće raspoređene, nego privlačna sila sa pozitivnim nabojima u tom vodiču. Suprotno je kada promatramo u drugom vodiču elektrone koje miruju, tada je po istoj logici opet sila odbojna. Mi vidimo da u svim sustavima, osim u onima u kojima pozitivni naboji miruju, prema tome uvijek mora postojati neka odbojna sila. A kada to isto razmatranje napravimo za paralelno smjer struja, onda ćemo dobiti privlačnu silu. To ćemo ilustrirati ovim pokusom. Kad promatramo sjene ovih dviju žica, onda smo ih tako spojili da kroz jednu žicu struja ide prema dolje, kroz drugu se vraća natrag. Dakle, struje su u suprotnom smjeru i kad ja uključim struju, onda vidite, one se razmaknu. Naravno, zbog težine se ponovno primaknu nakon toga, ali ako ih ja prespojim tako da ovdje gore kratko spojim ova dvije žice i dolje su već spojene, dakle struja koja uđe ovdje će putovati kroz obje žice u istom smjeru i kad pustim struju, one, te dvije žice će se privući, kao što vidite, i ostat će privučene tako dugo dok kroz njih prolazi struja. Dakle, ovaj efekt sa paralelnim strujama se puno bolje vidi. Sad opet ponavljam, ako zamislite dva paralelna snopa elektrona, oni će se statički odbijati, a dinamički, po međudjelovanju naboja u gibanju, će se privlačiti. I zapravo se može pokazati, premda je zbog relativističkog ograničenja to nemoguće napraviti, čak ni približno, da će se te dvije sile međusobno anulirati, poništiti, onda kada brzina kojom putuju naboji bude jednaka brzini svjetlosti. Dakle, to je vrlo lako za izračunati. Imate iznose za silu F, u koje umjesto struja možete unijeti Q kroz T za snopove i s druge strane iskoristite Coulombovu silu odbojnu među elektronima i vidjet ćete, budući da u ovu silu ulazi brzina naboja, da će izjednačenje dati brzinu svjetlosti. To ćemo još skematski prikazati ovako i to bi bila pauza. Dobro. Ima neko pitanje? Ovo je zapravo vrlo jednostavno, a istovremeno nešto što niste
do sad vidjeli, radili. Da? Ok, pauza.